Što je za tebe brand? Kako ti gledaš? Što je za tebe komunikacija? Na svakom sastanku jedno 10-15 minuta trošiti sa potencijalno novim klijentom ili suradnikom je da definiramo razliku između onoga po što one misle da su došli i po ono što će potencijalno, s čim će izaći. Što je uopće brand agencija? Da li je to agencija koja tebi isporuči logotip i onu prezentaciju na 7 slajdova sa majicom, lijepom crnom olovkom sa gore gumicom? Šta je to što definira jedan Four Seasons, jedan Six Senses? Ili je to recepcija i lijepi izgled, ili je to pogled na more, zalazak sunca, ili je to onaj human touch, onaj osjećaj? Brand kreira od onog prvog čovjeka koji ti otvori vrata kad uđeš u taj hotel i kaže: dobar dan, gospodine Petar, drago mi je da se ponovo vidimo, do naravno onog iskustva kojeg ti imaš kad legneš u krevet, kad imaš osjećaj da si došao tu gdje si htio doći.